Što boja urina govori o vašem zdravlju? I itekako može pokazivati na izuzetno teške bolesti i oboljenje. Puno puta neobične boje u urinu dakle mogu biti uznemirujuće. U određenom broju slučajeva rekli bismo da situacija nije previše problematična, međutim određene boje urina su itekako veliki problem. U današnjoj emisiji ću vam sve objasniti zapravo toga tipa o čemu itekako morate voditi računa i na kraju emisije ću vam dati jedan specijalni savjet kako ćete dakle, prirodno rješavati probleme sa recimo infekcijama mokraćnog sustava. I kada razmišljamo, možemo reći da pigment zvan urobilin ili urokrom uzrokuje žutu boju mokraći. Buberg filtrira ovaj nus proizvod iz krvotoka i uklanja ga iz tijela mokraću. Što više pijete tekućine, svjetla je boja ovog pigmenta u mokraći, a što manje pijete, ta je boja sama jača. Hemoglobin, mioglobin, bilirubin i mokraćna kiselina dugri su pigmenti prisutni u našem tijelu koji također mogu primijeniti boju vašeg urina. I kada govorimo o zdravoj boji urina, ona će se kretati recimo od svjetlo žute do recimo boje samoga jantara. Ukoliko recimo više mokrite, tijekom jednoga dana, recimo možda ste pili više vode, vaša će boja urine biti svjetlo, recimo žuta, čak će biti lagano bistra, što je generalno u redu situacija. Isto tako razmišljamo, bljedo žuta boja ili nalik limunadi, to je izvanredna boja za vaš urin. Ako imate zlatnu boju urina, možda ćete biti malo dehidrirani, samo uzmite više vode i nemate razloga za brigu. Pijenje više tekućine može dovesti stanje u normalu. I to ono što sam zapravo htio reći, kada je boja urina onako žučkaste, ono baš zlatne boje, dakle moguće da vam jednostavno treba više vode u tijelu, pa pijući više vode ćete to vjerojatno stabilizirati. Dakle, to je nekakva žuta boja, nijanse koje mogu biti tamnije i svjetlije, označavaju da je situacija praktično sasvim u redu. Dalje razmišljamo o narančasta boja. Narančasta boja urina obično uzrokuje viškom mokraćne kiseline u mokraći. Razlog može biti dehidracija ili problemi sa jetrom ili žučnim kanalom. Narančasti urin u boji također je uočen u slučajevima infekcije citrobakterom. Lijekovi kao što su fenozipirin, fenofatelin, rimfaficin, vitamin B2, vitamin C, varfarin, lijekovi za Parkinsonovu bolest mogu dakle, potencirati da i vaša boja urina bude dakle, narančaste boje. Dakle, ako vodite računa, opasni simptomi mogu biti dakle, problemi sa jetrom i problemi sa samim dakle, mokraćnim sustavom ili pijenjem određene količine lijekova. Ukoliko išta od toga sumnjate, naravno da se morate posavjetovati sa vašim liječnikom. Dalje razmišljamo, smeđa boja. Ona se javlja često kod bolesti jetre, bolesti gornjeg dijela mokraćnog sustava, infekcije bubrega, malarije i određene vrste lijekova. Smeđi urin može biti znak teške dehidracije ili čak može značiti da patite od disfunkcije jetre. Problemi u gornjem mokraćnom sustavu mogu dovesti do urina smeđe boje. Isto tako, to može biti zbog mioglobina ili hemoglobina. Određene vrste dakle, infekcija, specijalno dakle, bubrega, problemi sa jetrom i opet određene vrste lijekova mogu potencirati da imate dakle, urin smeđe boje. Dakle, to je puno veća opasnost i iz te perspektive naravno da morate voditi računa što se zapravo događa pa da možete reagirati. Dakle, infekcije specijalno gornjih dijelova mokraćnog sustava, problemi sa jetrom, problemi sa bubrezima i problemi sa lijekovima mogu potencirati da imate smeđi urin. Dalje, kada razmišljate boja crvene boje, možemo reći hrana kao što su cikla, kupine, rabarbara može uzrokovati promjenu boje urina u bilo koju nijansu crvene ili narančaste. Isto tako boje koje ste koriste u hrani. Lijekovi kao što su ibuprofen, metardizon, kloropazim, antrakinon i slične vrste lijekova mogu uzrokovati ove probleme. Isto tako infekcije bubrega, infekcije mokraćnog sustava mogu biti dakle, uzrok da imate crvenu boju urina. To je isto prilično ponekad alarmantno, ali možda ponekad možete jednostavno pojesti hranu koja ima velike količine tog crvenog pigmenta u sebi. Pa može biti ovog tipa problem. Međutim, opet govorimo o infekcijama bubrega, infekcijama mokraćnog sustava i pijenje itekako velike količine dakle, lijekova.
Crna boja urina ne bi trebao biti znak upozorenja ako ste nedavno jeli aloe veru, rabarbaru i recimo nekakve vrste bobica. Pigmenti iz našeg tijela poput hemoglobina, melanina i mioglobina obično su odgovorni za crnu promjenu boje urina. Željezo koje se daje mišićima i drugi lijekovi mogu uzrokovati tamni urin, pogotovo crne boje. Isto tako trovanje bakrom, studije pokazuju da mogu uzrokovati ovog tipa vrste dakle, problema i vi nećete čak vjerovati da određeni broj osoba koji redovito značajno stavljaju recimo tamnije boje nijanse na samu kosu, dakle bojate kosu u nekakve boje, specijalnu crnu boju, da ona može kasnije ući u krvotok, pa da posljedice svega toga možete imati dakle, taman ili crne boje urina. To se dakle, često zapravo jako rijetko i javlja i otrovi poput krezola i endosulfata također mogu proizvesti crni urin uzrokujući uništavanje crvenih krvnih stanica i drugoga tipa. I još bih htio nešto preporučiti o čemu izuzetno dakle, morate voditi računa. I ovo se događa u velikom broju osoba i povezane su sa izuzetno ozbiljnim bolestima. Prvo, jako morate voditi računa ukoliko imate bijeli ili mliječni urin. Upravo iz te perspektive govorim da to nije dobar znak. Odmah razgovarajte sa svojim liječnikom, specijalno ukoliko imate infekcije mokraćnog sustava i još ukoliko je urin popraćen lošim mirisom. Prekomjerna količina minerala poput fosfata i kalcija može učiniti vaš urin mutnim. Previše proteina također može dovesti do mliječnog urina i određene vrste dakle, bolesti i to težeg oblika i bubrega i mokraćnog sustava i specijalno postoji jedna vrsta bolesti koja se naziva čilurija. Kada govorimo o ovoj vrsti bolesti, tu specijalno imamo problema sa samim limfnim sustavom. Možemo reći da je mliječna tekućina koja se naziva čajl je prisutna u samim crijevima. Možemo reći kada je limfni sustav oštećen ili ne radi kako treba, ova tekućina ne ostaje u krvi nego curi u druga mjesta, recimo bubrege i mokraćni sustav. Obično je uzrokovana infekcijom filarijazom, a može biti uzrok i neke druge vrste bolesti, druge vrste dakle, infekcija, o tome morate voditi računa. Dakle, mliječni urin ovoga tipa, dakle morate apsolutno posjetiti vaše liječnike i zadnju stvar što ću vam preporučiti biti će pijen ušavi urin. To da kada mokrite pa se stvara velika količina pjene, to može prvo govoriti da imate probleme sa bubrezima, da imate prekomjernu razinu proteina u samoj krvi ili specijalno imate problema sa samim dijabetesom. Možemo reći mokraćni sustav je sterilno okruženje, ali ponekad bakterije mogu pronaći svoj put unutra. Kako bakterije rastu i hrane se, oslobodit će razne plinove koji stvaraju mjehuriće koji se nalaze u samoj mokraći. I ono dakle što morate voditi računa, uz dijabetes, visoku razinu proteina, probleme sa bubrezima, infekcije mokraćnog sustava, bakterijama, virusima i gljivicama uzrokuju pjenušavi urin. To se često puta događa kod vas i o tome morate voditi računa. Opet kažem da potvrdite dijagnozu da i kasnije pokušate liječiti na prirodan način. Zadnjih 25 godina usavršavam specijalne načine liječenja mojih pacijenata. Danas mogu reći sa velikom srećom i zadovoljstvo, liječim i pomažem tisućama osoba diljem svijeta svake godine. Moji programi prirodnih liječenja i nutricionizma su napravljeni na osnovu moga iskustva rada sa pacijentima i izučavanja. Isto tako koristimo specijalne medicinske metode u mojoj ordinaciji ukoliko je to potrebno. Ali svi vi moji dragi gledatelji koji imaju dosta bolesti, dosta vam je bolova, tegoba, dosta vam je lošeg načina života, dosta vam je korištenja kemijskih, sintetskih lijekova koje već čine sve gorim, lošijima i da nikada se zapravo ne možete izliječiti. Nazovite Mario Lab Centar iz Zagreba u Hrvatsku. Na broj telefona +385 98 91 79 200. Ovo su moji brojevi telefona moje ordinacije. Javite se slobodno i Viberom ili WhatsAppom. Ili posjetite nešto što se naziva mariolab.hr. To je moja službena oficijalna web stranica gdje imate danas kupiti čak tri moje knjige koje se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovanje, što je prva knjiga, i druge knjige se dvije se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio i Čudesni lijekovi, prirodni lijekovi, naravno drugi dio.
Moje znanje i iskustvo koje stječem desetljećima sam stavio u moje knjige, ali primarno vam želim reći, svi vi koji ste same slušali iz Amerike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Afrike, Australije možda, znajte da možete odmah sada nazvati moju ordinaciju. Jer vam ja danas upravo radim svakodnevno sa pacijentima iz cijelog svijeta. I mislim da imam veliko znanje da vam za vaše potrebe napravim specijalni program liječenja. U ordinaciji se možete doći, ali isto tako ne morate dolaziti u moju ordinaciju jer vam svakodnevno radim upravo ove telefonske konsultacije. Ja u ordinaciji prema vašim potrebama sastavim program prirodnog liječenja nutricionizma i kompletan program dobijete direktno na vaš e-mail zajedno sa mojim knjigama i onda ćete prvi puta u životu znati kako se sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima liječite prirodno, sigurno i bez nuspojava. I vjerujte mi na riječ, ako pratite moje programe prirodnih liječenja, praktično ne postoji niti jedna bolest na ovom svijetu koja se ne može prevenirati i spriječiti na potpuno prirodni i siguran način.